Hrvatski radio, obrazovni program. Historia magistra vitae est. Povijest četvrtkom. Studeni je 1957. godine. Mao Tse-tung, predsjednik Narodne republike Kine i prvi čovjek Kineske komunističke partije, otputovao je na svoj drugi i posljednji put u inozemstvo. Prvi je puta krenuo izvan Kine odmah nakon pobjede kineskih komunista u građanskom ratu i stvaranja Narodne republike Kine. Putovao je u Sovjetski savez i tamo ga je dočekao sovjetski vođa Josif Visarionović Staljin. Taj posjet loše prošao za Maoa. Smatrao je da je Staljin s njime postupao kao s drugorazrednim političarem. I drugi je Maov put bio put u Moskvu. Sada je tamo domaćin bio Nikita Sergejević Hruščov. Mao se Hruščovljev tajni govor na 20. kongresu Komunističke partije Sovjetskog saveza, u kojemu je razotkrio dio Staljinovih zločina i grešaka, nije nimalo svidio. Ali u studenom 1957. činilo se da je Hruščov došao k pameti. Povod za Maov posjet bila je konferencija komunističkih partija svijeta. Odmah po dolasku Hruščov je Mao dao ovu ponudu. Sovjetski savez voljen je sklopiti tajni sporazum s Kinom koji bi regulirao transfer proizvodnje nuklearnog oružja, uključujući jednu gotovu atomsku bombu. Zauzvrat bi Kina dala javnu podršku kako Hruščovu i njegovoj politici, tako i primatu Sovjetskog saveza u međunarodnom komunističkom pokretu. Mao na te uvjete nije imao primjedbi. Nakon susreta Mao je održao i govor vođama komunističkih partija u kojemu je izjavio da će istočni vjetar pobijediti zapadni. Ako bude vladao mir, socijalistički tabor je nepobjediv. Ako i bude rata, socijalizam će pobijediti. Philip Short u biografiji Mao Tse-tunga piše: Ako izbije rat, koliko bi ljudi umrlo? Neka na svijetu ima 2,7 milijardi ljudi i 1/3 njih nestane. Ako bude i najgore, možda će 1/2 umrijeti. Ali još bi uvijek 1/2 ostala na životu. Imperializam bi bio sravnjen sa zemljom i cijeli svijet postao bi socijalistički. Nakon niza godina stanovništvo svijeta ponovno bi dosegnulo brojku od 2,7 milijardi, a kasnije sigurno postalo i brojnije. Philip Short piše da se dio sovjetskog rukovodstva sigurno nije dobro osjećao što će nuklearna tehnologija biti dana osobi koja ima ovakav pogled na strateški odnos snaga na svijetu. Ali tajni je sporazum već bio dogovoren, a i smatralo se da je Sovjetski savez dovoljno jak da svog saveznika dovede u red. Mao je bio prezadovoljan. Nuklearna tehnologija bit će mu dana, te 1957. Sovjetski savez lancirao je prvi umjetni satelit u zemljinu orbitu. Raketa kojom je lanciran Sputnik mogla je ponijeti i nuklearnu bojevu glavu. Činilo se da istočni vjetar nadvladava zapadni. Mao je smatrao da je vrijeme i za veliki kineski skok. Kada su došli podaci o poljoprivrednoj proizvodnji za 1957. godinu, Mao i komunističko vodstvo Kine nisu bili zadovoljni. Proizvodnja žitarica porasla je za 1%, stanovništvo za 2%. Pamuka nije bilo dovoljno i sljedovanja su se morala smanjiti. 5-godišnji plan ostvarivao se, industrijska proizvodnja rasla je godišnje po stopi od 18,7%, ali poljoprivredna proizvodnja rasla je samo za 3,8%. Da bi industrija rasla, trebala je rasti i poljoprivreda. Pitanje je bilo kako to učiniti. Jedan je put bio onaj Staljinov iz 30. godina 20. stoljeća. Prisilna kolektivizacija i otkup ili oduzimanje poljoprivrednih proizvoda. Ali to je bio put nasilja i masovnog stradanja. Sovjetska komunistička partija mogla si je priuštiti taj put, jer je 70% njezinog članstva živjelo u gradovima. 70% članova Kineske komunističke partije živjelo je na selu. Dakle, morao se naći drugi put. Jonathan Spence u knjizi Potraga za modernom Kinom piše:
Neki od kineskih središnjih planera, Chen Yun i Zhou Enlai među njima, mislili su da će kineski seljaci proizvoditi više samo ako im budu ponuđene potpore i nagrade u vidu mogućnosti da kupe više potrošačke robe, ili ako budu mogli dobiti bolje poljoprivredne strojeve i više kemijskih gnojiva. Ako i proizvodnja te potrošačke robe i kapitalne robe uspori razvoj temeljne industrije čelika, neka tako bude. Mao nije bio za taj put. Prvo, Sovjetski savez svoju je pomoć, bila ona u opremi ili kreditima, naplaćivao skupo. Odustajanje od razvoja industrije značilo je daljnju ovisnost o Sovjetskom savezu. Drugo, Mao je smatrao da nagrade nisu način da se potakne na nešto. Jesu li se u građanskom ratu i revoluciji partijski kadrovi i vojnici Crvene armije nagrađivali za borbu i žrtvu? Volja i žrtva dovoljne su da se u revoluciji postigne sve što se hoće. Jonathan Spence piše. U okolnostima koje su vladale Kinom 1957. Mao je razočarano rekao na okupljanju rukovodilaca kineske komunističke partije u Qingdao da su seljaci i kadrovi sa sela pali u matricu individualizma, departmentalizma, apsolutnog egalitarizma ili liberalizma. To je bila šifra da se kaže da su se seljaci više brinuli da nakon kolektivizacije bolje žive, da su kadrovi skrivali prave proizvodne brojke i preuveličavali nestašice kako bi manje platili državi i dobili više od nje, te da su i seljaci i kadrovi sa sela bili zavidni na životnom standardu radnika i kadrova iz gradova. U siječnju 1958. viši ešalon komunističke partije dobio je Mao tekst koji je nosio naslov o 60 točaka i radnim metodama. U tekstu je pisalo: Neprestana revolucija. Naše su revolucije došle jedna za drugom. Počevši od preuzimanja vlasti 1949. uslijedio je brzi niz. Antifeudalna zemljišna reforma, poljoprivredna kooperativizacija, socijalistička rekonstrukcija privatnih industrija, trgovine i obrta. Sada moramo početi tehnološku revoluciju kako bismo za 15 ili više godina pretekli Britaniju. Nakon 15 godina, kada naše hrane i čelika bude u izobilju, pokrenut ćemo puno veću inicijativu. Naše su revolucije poput bitaka. Nakon pobjede moramo si zadati novi zadatak. Na taj način kadrovi i mase zauvijek će biti ispunjeni revolucionarnim žarom. Na tragu ovih Maovih uputa 1958. Kina će krenuti u veliki skok naprijed. Već krajem 1957. u Kini se počelo mobilizirati milijune seljaka da rade na projektima navodnjavanja i kontrole vodenih tokova. Do kraja 1958. partija je tvrdila da je 100 milijuna seljaka navodnjavanjem učinilo plodnim 7,8 milijuna hektara do tada neplodne zemlje. Bio je to početak. Jonathan Spence piše. Ciljevi su bili povećanje seoske proizvodnje kako bi se povećao industrijski rast Kine, kao i ostvario novi ljudski potencijal i fleksibilnost. U jesen 1957. Politbiro komunističke partije zapovjedio je nekadašnjim gradskim kadrovima da se spuste na selo i istraže tamošnje prilike i da rade na tome da pod sloganom više, brže, bolje, jeftinije povećaju proizvodnju. Žetva u ljeto 1958. obećavala je, i to je samo potaklo daljnju mobilizaciju seljačkih masa i okrupljavanje seoskih zajednica. U prosincu te godine Centralni komitet na sastanku u Wuhanu tvrdio je da se u Kini događa nova društvena organizacija koja se pojavljuje svježa poput jutarnjeg sunca nad širokim obzorom Istočne Azije. U Kini je 740.000 seljačkih kooperativa spojeno u 26.000 komuna. Tim je okrupljavanjem obuhvaćeno 120 milijuna seoskih domaćinstava ili 99% seoskog stanovništva. Sve je izgledalo sjajno. Jonathan Spence donosi ovaj izvještaj jednog reportera iz Jiangxia. Malene crvene zastave vijore se kako bi označile odsjeke koji pripadaju raznim četama i odredima seljaka metalurga, koji su organizirani poput jedinica milicije. Zrak je ispunjen visokim melodijama lokalnih opera koje se čuju iz zvučnika, koje su praćene hukom mjehova, stenjanjem benzinskih motora, trubljenjem teško natovarenih kamiona i zavijanjem volova koji prevoze terete rude i ugljena.
Veliki skok naprijed nije bio potpuna katastrofa. Jonathan Spence piše da su golemi radovi promijenili Kinu. Samo reguliranjem vodenih tokova i navodnjavanjem učinilo se puno. Promijenio se izgled kineskih gradova. Nekadašnje zidine i stare građevine zamijenjene su novim avenijama i zgradama. Ali katastrofalni rezultati bili su brojniji. Već za 1958. proizvodnja poljoprivrednih dobara teško je podbacila. Plan je bio proizvesti 375 milijuna tona žitarica. Planeri su morali priznati da je proizvedeno samo 250 milijuna tona. Milijun malih peći koji su na selu trebale proizvoditi željezo i čelik samo su rasipale materijal, a i u njima se proizvodilo željezo i čelik loše kvalitete. Mnogo toga je bilo i neupotrebljivo. Stvari su bile toliko loše da je Mao 1958. odstupio s mjesta predsjednika Narodne republike Kine. Zadržao je mjesto predsjednika partije i središnje vojne komisije. Sljedeće godine maršal Peng Dehuai, ministar obrane, jedan od heroja revolucije, izravno je napao Maoa zbog katastrofe velikog skoka naprijed. Mao je onda odlučio uzvratiti udar. U Lušanu održao je neuobičajeno oštar govor. Jonathan Spence piše. Konfucije, Lenin i Marks također su radili greške, rekao je. Zašto biti iznenađen što je i on učinio jednu? Ako svi inzistiraju na naglašavanju samo negativnog, onda će on otići na selo i voditi seljake u zbacivanju vlade. Ako me vi iz Narodno-oslobodilačke vojske nećete slijediti, onda ću ja osnovati Crvenu armiju i organizirati novu oslobodilačku vojsku. Što se tiče komuna, rekao je Mao, do sada se niti jedna nije urušila. Bili smo spremni na kolaps pola njih. I da se njih 70% urušilo, ostalo bi ih 30%. Ako se sve moraju urušiti, neka. Onda je zajedljivo završio, obraćajući se konferenciji jezikom seoskog puka, kao da želi naglasiti da on dolazi iz masa, dok drugi od prisutnih ne. Kaos do kojeg je došlo bio je velik. I ja preuzimam odgovornost. Drugovi, svi morate analizirati svoju odgovornost. Ako morate srati, serite. Ako morate prditi, prdite. Bolje ćete se osjećati nakon toga. Govor o Lušanu označio je novo doba u kineskoj komunističkoj partiji. Kritika politike i događaja u vrhu partije sada se tretirala kao izravan napad na samog Maoa. Da stvar bude gora, Mao je vjerovao da je Peng podatke koje je izrekao u govoru u kojem je govorio o štetnosti velikog skoka naprijed za vrijeme službenog posjeta Moskvi prenio i Hruščovu. Mao je naložio da se Peng smijeni s mjesta ministra obrane. Sve vođe partije brzo su stale iza Maova. Dok je Mao držao taj govor, seljake u okolici Pekinga počela je moriti glad, izravna posljedica velikog skoka. Mao se na to nije obazirao. Od svoje revolucije i plana stvaranja nezavisne i moćne Kine nije namjeravao odustati. Prvo je u ostvarenju tog plana došao konačni sukob sa Sovjetskim savezom. On se dugo naslućivao. Nakon velikog skoka naprijed nije se više mogao odgoditi. Govori Zorana Paković, dopisnica Ljubljanskog dela s Dalekog istoka. Dakle, s jedne strane nije želio nikakve utjecaje, s druge strane nije mogao dobiti pomoć, pa onda nije želio niti nikakve pritiske od strane Sovjetskog saveza i on se tu sve više i više zatvara unutar velikog zida. 58. godine počinje svoj veliki skok naprijed, koji je jedan pokušaj, jedan veliki pokus. Mao je bio veliki eksperimentator, on je zapravo radio pokus za pokusom. Ovaj puta utemeljen na nefaktičkim, netočnim informacijama sa sela, kolika je bila proizvodnja po jedinici površine. Računajući na to, sa takvom proizvodnjom u kineskom selu moguće ići u tu ultra brzu industrializaciju, pokreće taj veliki skok naprijed, ne bi li za 2 godine, kako je on to zamislio, Kina dosegla industrijsku razinu Velike Britanije. Velika Britanija je u tom trenutku bila uzor i u kombinaciji sa trošenjem svih zaliha iz silosa, svih zaliha hrane, otapanjem oruđa na selu, ne bi li se od tog metala napravile industrijske mašine, plus 2 ili 3 godine prirodnih katastrofa na izmjence suša i poplava, on zapravo narod uvodi u veliku glad. Sa tim pak još manje je kontakt s inozemstvom
imao ikakvoga smisla. Velika glad je događaj koji je Kinu odredio i unutra i prema vani, zbog toga što Mao Tse-tung ne želi nikakvu pomoć sa strane, niti se govori o tome da je potrebna pomoć. O velikoj gladi se zapravo ne govori još jako dugo godina u Kini, jer je to tema koja ne postoji. Sve dok se velike promjene ne dogode, pa se o tome konačno počelo govoriti tek kasnih 70-ih godina. U veljači 1957. Mao je održao 4-satni govor na vrhovnoj državnoj konferenciji, na kojoj su bili vodeći ljudi kineske administracije, kulture, propagande te odabrani intelektualci koji nisu bili članovi partije. Tema tog govora bile su kontradikcije unutar partije i društva. Mao je izjavio da je potrebna briga i oprez u definiranju neprijatelja, kao i sposobnost da se prepozna kada je potrebno pokazati sućut ili odlučiti da je završena potrebna transformacija nekadašnjeg neprijatelja. Mao je izjavio da su američki mjesec i kineski mjesec isti. Drugim riječima, svako društvo gleda u nebo sa svog ideološkog stajališta. U govoru Mao je rekao još i ove riječi: zašto ne dopustiti da cvate 100 cvjetova i da se natječu 100 škola mišljenja? To će samo pomoći socijalističkoj transformaciji. Ono što je uslijedilo bilo je posve drugačije od onoga što se očekivalo. Jonathan Spence u Maovoj biografiji piše: taj zanimljiv govor uistinu je toga ljeta ohrabrio intelektualce i kritičare da progovore s većom otvorenošću u duhu 100 cvjetova, baš kao što će sjeme koje je posijao kada je u pitanju veća pustolovnost u poljoprivrednoj politici rezultirati velikim skokom naprijed. Nakon njih slijedila je potpuna njihova negacija. Intelektualci koji su hrabro progovorili o zloupotrebama u partijskoj birokraciji, protiv besmislenih ograničenja kreativnosti i čak protiv relevantnosti samog marksizma za kineske potrebe, postali su žrtva kolosalne protukritičke kampanje. Poznata kao antidesničarska kampanja i orkestrirana do detalja od novoimenovanog generalnog sekretara partije Deng Xiaopinga, ta gruba protuofenziva uništila je na 100.000 života i dovela do toga da oni koji su proglašeni krivima izgube partijske funkcije i poslove i budu poslani na selo, kako bi se reformirali kroz rad u nekom obliku centara za zatočenje. U mnogo slučajeva ti ljudi nisu bili rehabilitirani sve do 70. godina. Zašto je Mao rekao da cvate 100 cvjetova i nakon toga pokrenuo akciju gušenja slobode govora nije jasno. Postoje povjesničari koji tvrde da je on oduvijek namjeravao dopustiti privid slobode kako bi se pokazali oni koji ne odobravaju vlast komunističke partije ili su kritični prema njoj. U ljeto 1958. u govoru partijskom vodstvu u ljetovalištu Beidaihe, Mao je najavio još žešće promjene u velikom skoku naprijed. On nije imao dvojbe hoće li ga Kina slijediti. U tom je govoru rekao: tijekom mog posjeta Tianjinu oko mene su se okupile 10.000 ljudi. Na jedan moj pokret ruke oni su se razišli. Budući izvanredni poznavalac kineske povijesti i kineske klasične književnosti, Mao je dobro shvaćao, ja sad ne želim zvučati kao netko koga opravdava, ali moje tumačenje Mao je sljedeće. On je dobro znao da sa tom prošlošću i sa tim konfucijanskim bremenom koje kinesko društvo ima, suvremena nacionalna država Kina nikada ne može biti stvorena. Ona će se uvijek vraćati negdje na načela koje je Konfucij duboko upisao, urezao u kinesko društvo, mentalitet i svakoga pojedinca. I on se nameće kineskom narodu kao jedna vrst boga, odnosno Božjeg sina, i jedino razdoblje u kojem kineski narod istinski religiozan je upravo to razdoblje koje bih ja ocijenila negdje između početka 60. godina i njegove smrti, gdje se pojavljuje zapravo cilj koji će se ostvariti negdje u budućnosti, koji možda konkretni taj kineski čovjek neće doživjeti, ali je svejedno to cilj, raj koji će se otvoriti nekakvim dobrim dijelima, gdje se pojavljuje sin velike ideje koji se tako i slika kao sunce sa zrakama koje iz njega isijavaju, kojega se ne smije uopće propitivati i u njega dvojiti. I nastaje ta teorija o dva štogodizma. Što god Mao Tse-tung napravio moramo podržati i što god Mao Tse-tung rekao moramo prihvatiti kao točno. Dakle,
kineski narod u jednom trenutku postaje vjernik velike religije koja se zove Mao Tse-tungov komunizam, ne bilo kakav, nego baš Mao Tse-tungov komunizam sa crvenom knjižicom Maovih citata u džepiću, koju svi nose, moraju znati na pamet, i sa takvim vjerskim fanatizmom, koje sam ja osobno još uvijek stigla vidjeti kod, recimo, moje cimerice, koja mi je pokazivala ožiljke od bedža sa Mao Tse-tungovim likom zabodenog direktno u kožu. Jer je pojedinac trebao trpjeti, trebao je pokazati da je u stanju trpjeti u ime ljubavi prema vođi Mao Tse-tungu. Zahvaljujući tome što je ta generacija, a to nije samo jedna generacija, generacija u širokom smislu riječi Kineza, tako radikalno odvojena od tradicije. Tradicija je spaljena. Civilizacija je potpuno decivilizirana. Bilo je zabranjeno govoriti dobar dan i hvala, zato što su to bili pokazatelji sklonosti ka buržoaskom društvu. Dakle, sve što je kineska civilizacija imala je u Kini, neću reći kompletno uništeno, ali je toliko maknuto na margine ili negdje pokriveno tim što je nametnuto kao nova svijest, da je ta civilizacija prestala postojati. Mao je uvijek smatrao da dio kineske povijesti i kulture pritišće Kinu i da ona zbog nje ne može krenuti odlučno naprijed u modernizaciju. Kao mlad čovjek Mao je predložio da sve antologije kineske proze i pjesništva nastale nakon dinastija Tang i Song trebaju biti zapaljene. Razlog zato je, kako je rekao Mao, što prošlost pritišće sadašnjost, te da je suština revolucije u tome da se staro zamijeni novim. Kada je postao predsjednik Narodne republike Kine, Mao je mogao krenuti u preoblikovanje nove države. A povrh toga, raseljavanjem obitelji, zbog toga što su ljudi dobijali posao u svojim radnim jedinicama, netko na sjeveru, netko na jugu Kine, i ja znam puno obitelji koje su bile razdvojene po 2000 km i viđale su se jednom u 2 godine. Muž i žena su se mogli sresti jednom u 2 godine. Dijete onoga trenutka kada bi rođeno bilo prepušteno državi, dakle državnom vrtiću, državnoj školi, državnom internatu, i sa razbijanjem ćelije konfucijanskog društva, a to je obitelj, Mao je napravio temelj stvaranja nacionalne države koja je Kina, ovo što vidimo sad. Opet velim, ne želim zvučati kao netko ko pravda Mao, pokušavam ga objasniti. Samo zahvaljujući tome je Kina bila u stanju ući u ovo razdoblje razvoja kakvo sada imamo, i samo zahvaljujući tome je Kina uspjela nakon Mao Tse-tungove smrti i u ovom razdoblju velikih reformi napraviti pravi veliki skok naprijed, a to je urbanizirati ogromni dio stanovništva, tako da sada imamo 60% ljudi koji žive u gradovima, i napraviti program urbanizacije 300 milijuna, dakle preseljenja 300 milijuna ljudi sa sela u gradove unutar 15 godina. Bez tog čišćenja koje je Mao napravio, to ne bi bilo moguće. No, to što se Mao referirao stalno velikim dijelom na Konfucija, naravno na careve, na pisce, pjesnike, on je i sam bio vrlo, vrlo dobar pjesnik i kaligraf, je ono što Kinezi imaju, a to je povijesno mišljenje. I to je zapravo, nemaju svi narodi povijesno mišljenje, nisu svi narodi skloni povijesnom mišljenju kao što su Kinezi, koje zapravo isto tako potječe od jednog segmenta konfucijanizma, a to je nikad ne smiju zaboraviti što su preci bili, što su radili, što nisu dovršili. I taj kontinuitet je nešto što je postojalo čak i u Mao Tse-tungovoj svijesti, neovisno o tomu što je rezao kontinuitet i zapravo bio neka vrsta subverzivne sile kontrakontinuiteta, zapravo je ipak održao nit koja je Kinu spajala sa onim vremenima kada je ona bila veliko carstvo i najsuvremenija, najmodernija državna tvorevina na svijetu, i taj ideal obnove se i dan danas u kineskom jeziku zove renesansa, mi to zovemo zapravo reforma ili oživljavanje Kine, ali oni to zovu renesansom. I to je kod Mao Tse-tunga stalno postojalo. Kina prolazi kroz komunizam samo zato da bi obnovila veličinu koju je izgubila
pod Mandžurskom dinastijom Qing i da bi od bolesnika ponovno postala jedan od lidera svijeta. I vrlo često se Maovi biografi kolebaju između toga. Da li on bio doista komunista ili nacionalista? Ja bih rekla vjerojatno jedno i drugo. Jer nacionalizam koji je Mao Tse-tung ostavio iza sebe, sa kojim ćemo sad imati problema i koji je sada u temeljima Kineske komunističke partije i njezine ove posve nove i čudne ideologije, je nešto što je omogućio Mao kroz svoju varijantu i svoju izvedbu komunizma. Mao je u životu 2 puta putovao izvan Kine, oba puta u Sovjetski savez i oba mu puta nisu ostala u dobrom sjećanju. U govoru koji je održao u ljetovalištu Beidaihe u ljeto 1958. Mao se zapitao zašto putovati po 4 kontinenta kada Kina ima toliko toga za vidjeti. Odbojnost prema putovanju nije značila da je Mao zanemarivao vanjsku politiku. On je tvorac pojma treći svijet. U tom svijetu Kina je u Maovo vrijeme počela širiti utjecaj, prije svega u zemlje Afrike. Kina je pomagala gerilske oslobodilačke pokrete. Teško da bi Demokratska republika Vijetnam, Sjeverni Vijetnam, pobjedio u Vijetnamskom ratu bez goleme kineske pomoći. Jedan od najznačajnijih vanjsko-političkih događaja u Maovom životu bio je njegov raskid sa Sovjetskim savezom. Ti odnosi nikada nisu bili najbolji. Godine 1960. nakon Hruščovljevog posjeta Sjedinjenim Američkim Državama, oni će biti potpuno prekinuti. Philip Short piše. Sumnja koja se počela 1956. stvarati u Maovom umu da sovjetsko vodstvo ispušta mač lenjinizma sada se iskristalizirala u cijelosti. Baš kao i u Staljinova vremena, Mao je odlučio, Rusija će uvijek staviti svoje interese na prvo mjesto, kineske na drugo. Za Hruščova posjet je također označio konačni raskid. Mao je zaključio je ratoboran, dvoličan i nacionalist. Temelj za bratske odnose više nije postojao. Na kongresu Rumunjske partije održanom u lipnju 1960. Hruščov je prvi put imenom denuncirao Maoa kao ultraljevičara, ultradogmatista i lijevog revizionista. Peng Zhen, koji je predstavljao Kinu, odgovorio je istom mjerom. Hruščov se, rekao je, on ponaša na paternalistički, arbitraran i tiranski način, kako bi nametnuo nemarksističke poglede. 3 tjedna kasnije sovjetsko vodstvo službeno je obavijestilo Kinu da će odmah svi ruski stručnjaci biti povučeni i ruska pomoć okončana. Tvornice su ostale napola dovršene, nacrti poderani, istraživački projekti napušteni. Skoro 1400 sovjetskih stručnjaka i članova njihovih obitelji ukrcalo se na posebne vlakove za Moskvu. Sukob Sovjetskog saveza i Kine dosegnuo je vrhunac 1969. kada su se sovjetska i narodno-oslobodilačka vojska sukobile u nizu pograničnih sukoba. Najžešći je bio onaj u sjevernoj Mandžuriji na rijeci Usuri. Sovjeti su u tim okršajima imali oko 100 mrtvih i ranjenih, kineski gubici bili su 8 puta veći. Mao najveći pothvat u vanjskoj politici bilo je otvaranje prema Sjedinjenim Američkim Državama. 21. veljače 1972. godine američki predsjednik Richard Nixon došao je u spektakularni posjet Pekingu, gdje ga je primio Mao. Nixon je o tom sastanku rekao ove riječi: svijet više nikada neće biti isti. To je sad opet američka priča. Amerikanci u hladnom ratu sa Sovjetskim savezom shvaćaju da bez odvajanja, odnosno bez dobijanja Kine na svoju stranu, će teško uspjeti okončati hladni rat u svoju korist. Vjerojatno Kissingerov genij dolazi do takve ideje da se Amerika približi Kini. Mao pak u biti, ponavljam, nikada nije imao mržnju prema Americi. On je Ameriku uvijek negdje tiho štovao, u najmanju ruku reći, da ne kažem i možda i volio, iako sam ja imala prijateljicu čije ime bilo Kang Mei, što znači anti-Amerika, ali to se odnosilo zapravo više na onaj dio Amerike koja je bila ultra antikomunistička i koju je Kina prepoznavala kao svog ideološkog protivnika. Mao Tse-tung je bio spreman obnoviti odnose sa Amerikom, odnosno pustiti Americi, da bolje tako kažem, pustiti Americi da se njemu približi. On osobno je već bio u tim godinama, kao što ste rekli, gdje nije bio sasvim aktivan politički, ali je već i prije toga dao do znanja da je spreman pustiti Ameriku da mu se približi preko čuvenog ping-ponga i američkih
stolnotenisača koji su pozvani na meč u Pekingu, koji se ispostavio naravno morao biti prijateljski neriješen i sa tim je poslata poruka da su takvi pregovori mogući. Već je Kina zapravo u to vrijeme postala neka vrsta faktora koji se ne može zaobići u Ujedinjenim narodima, Vijeću sigurnosti. Naravno, atomska sila prije svega, koja pokazuje da samostalno stoji na svojim nogama i koja sa Sovjetskim savezom je već ušla i u oružani okršaj. Dakle, sve je govorilo Amerikancima da je Mao Tse-tung možda spreman sada otvoriti vrata i primiti ih. Kada je Nixon rekao ovo je susret koji će promijeniti svijet, navodno Mao Tse-tungov odgovor je bio ne znam ja šta se tu promijenilo u svijetu, ali vidim da se Amerika ovim susretom promijenila. Dakle, on je samouvjereno ostao na svojemu sa idejom da se u Americi stvari mijenjaju, što je djelomično bilo točno. Godine 1966. dvije su se skupine susrele kako bi raspravile slučaj Wuhana, jednog od intelektualaca koji je u pekinškim novinama objavljivao tekstove o povijesnim i društvenim temama i u kojima je često bio kritičan prema vladinim potezima i politikama. Prva je skupina imala nadimak skupina Petorice i predvodio ju je Peng Zhen, tada gradonačelnik Pekinga i član politbiroa. Skupina Petorice okupljala je kulturnu elitu režima i bila bliska Liu Shaoqiu i Deng Xiaopingu. Druga se skupina okupljala u Šangaju i vodila ju je Jiang Qing, Maova supruga. To je bila radikalno lijeva skupina koja odobravala to što je Mao volio Ministarstvo kulture nazvati ministarstvom careva, kraljeva, generala i ministara ili ministarstvo stranih mumija. Šangajska skupina željela je radikalno izmijeniti Kinu. Ta će skupina biti ključna kada će Mao 1966. pokrenuti ono što je dobilo naziv Velika proletarska kulturna revolucija. Jonathan Spence piše. Taj pokret prkosi jednostavnoj klasifikaciji, jer su u njemu bili ugrađeni mnogi impulsi koji su odjednom hranili jedni druge. Bilo je tu Maovo mišljenje da je kineska revolucija izgubila zamah zbog partijskog konzervativizma i letargije velike i glomazne birokracije, koja je izgubila sposobnost da donosi brze i inovativne odluke. Mao je objavio da su mnogi partijski birokrati krenuli kapitalističkim putem, čak i ako izgovaraju socijalističke slogane. Bila je tu i Maova svijest o njegovoj poodmakloj dobi, bile su mu 73 godine, i zabrinutost da su visoko pozicionirani kolege tražili način kako da ga gurnu u stranu. Bio je tu i element frakcionaške borbe u kojoj su se sukobili Jiang Qing i radikali iz Šangaja s onima u pekinškoj birokraciji koji su željeli zadržati svoje baze moći. Bile su tu i političke strategije koje su bile drukčije od Maovih u pitanju tempa i smjera promjena. Na sve ovo došao je i bijes i radikalizam mladih ljudi koji su htjeli brze promjene. Najradikalniji među njima postaće Crvena garda. Rezultat svega toga je previranje koje se naziva kulturna revolucija, ili kako je to Mao jednom nazvao, veliki nered pod nebom. Jedino što je Kinu držalo podalje od totalnog kaosa bila je vlada na čelu sa Ču Enlajem. Može se reći, opet, ne smijem propustiti da to ne kažem jer će ispasti doista da sam maoist, što nipošto nisam. Mao je donio ogromnoga stradanja kineskom narodu. Ne samo da je velika glad odnijela neznano koliko života, zato što je to jako teško ustvrditi, pa se ta brojka mjeri između 14 i 40 milijuna, nego je nakon toga uslijedila i prvo progoni takozvanih sljedbenika kapitalističkog puta, među kojima nisu svi živi izišli iz logora i zatvora, a potom i velika kulturna revolucija koju je Mao pokrenuo u trenutku kada je imao osjećaj da njegov utjecaj unutar partije slabi. I kada oni isti njegovi suradnici koji su tijekom velikog marša pa i osnivanja Sovjeta mu se nisu toliko suprotstavili kada mu se otvoreno suprotstavljaju. Kada Liu Shaoqi pa i Deng Xiaoping govore kako je nužno krenuti u reforme i uvoditi elemente tržišta u taj striktni komunizam koji Mao provodi, kada i jedan i drugi stradaju, jer Mao nije volio skidat glave tako da krv teče, ali bi svoje ideološke protivnike natjerao da sami ili oduzmu sebi život ili nestanu. U trenutku kada Mao doživljava vrlo težak
udar u raskolu sa svojim već imenovanim nasljednikom Lin Biaom, za koga sluti da mu radi o glavi, i Lin Biao doista pokuša pobjeći u Moskvu, pa pogiba u avionu za koji se poslije ispostavilo da je pogođen kineskom raketom. Dakle, u trenutku kada Mao na neki način u toj svojoj samoizolaciji već pomalo gubi tlo pod nogama unutar vlastite partije i zemlje, u trenutku kada velika kulturna revolucija milijune mladih šalje na selo, a da bi se vrlo brzo to pokazalo kao projektom koji ne vodi nikakvome rezultatu, jer niti ta mladež uči od seljaka, niti seljaci išta dobijaju od te djece koje dolaze iz gradova. Dakle, u trenutku kada se u narodnim komunama, u komunama u koje su organizirani svi seljaci na zajedničkoj zemlji, počinju pojavljivati velike rupe i naprosto siromaštvo počinje bivati tako da više puno rješenja nema u čvrstim okvirima koje Mao ne želi nikako pustiti. Dakako da je ideja tog otvaranja pod uvjetima koji ipak ostaju kineski još uvijek. Tu Mao Tse-tung ne daje ne ulazi u velike kompromise i ne daje velike ustupke, da je dobro došlo. Između ostalog i zbog toga što se time Kini otvaraju šira vrata u tijela Ujedinjenih naroda, pristupi raznim fundacijama, fondovima i kreditima, i time se Kini otvara mogućnost uspostavljanja normalnih odnosa sa neposrednim susjedstvom, prije svega Japanom, koji da bi se mogao vratiti na diplomatske odnose sa ovom pa komunističkom Kinom mora platiti. Od Japana nisu tražene reparacije jer je takav bio dogovor, ali ogromne kredite bespovratne koji su Mao Tse-tungu i Kini u tom trenutku itekako potrebni. Dakle, to je moment tog kontroliranog otvaranja, prije svega diplomatskog, koji je imao razloga sa jedne i sa druge strane i koji je vjerojatno onda temelj za sve ono što će se dogoditi nakon Mao Tse-tungove smrti. Mao je doživio težak srčani udar 11. svibnja 1976. godine. Politbiro partije odlučio da će sjednice imati u području kod bazena, pored soba u kojima je boravio Mao. 26. lipnja Mao je doživio još jedan teški srčani udar. 2 dana kasnije, jedan od najjačih potresa potresao je Kinu. Epicentar mu je bio u Tangshanu u provinciji Hebei. Tangshan je zbrisan sa zemlje. Žestoko se tresao i Peking udaljen više od 150 km od epicentra. U Tangshanu broj mrtvih procijenjen je na 242 tisuće. Još je 164 tisuće ljudi teško ozlijeđeno u potresu. Pomoć je upućena iz cijele Kine. Narodno-slobodilačka vojska predvodila je akcije spašavanja. Vjerna politici samodostatnosti, Kina je odbila svaku stranu pomoć. Već 1. rujna Hua Guofeng, nekadašnji partijski sekretar provincije Hunan, kojeg je Mao 1976. imenovao za premijera i zamjenika predsjednika partije, u Mao je ime zahvalio na brzom saniranju najtežih posljedica potresa. Do tada već su popravljeni željeznički mostovi, otvoreni rudnici ugljena i ponovno upaljene peći čeličane u Tangshanu. Nakon prvog teškog srčanog udara, Mao je pozvao Hua Guofenga i rekao mu riječi koje donosi Andrew Walder u knjizi Kina pod Maoom. Postigao sam u životu 2 stvari. Prvo, nekoliko desetljeća borio sam se s Chiang Kai-shekom i otjerao ga na nekoliko otoka. Nakon 8 godina rata protiv Japanaca oni su poslani kući. Borbom smo probili put do Pekinga, na koncu ušli u zabranjeni grad. Nema puno ljudi koji neće priznati ova postignuća. O drugoj stvari sve znate. Bilo je to pokretanje kulturne revolucije. Tu stvar malo tko podupire. Mnogi joj se protive, ali to nije završeno i njezina ostavština mora biti predana sljedećem naraštaju. Kako to napraviti? Ako ne u miru, onda u previranju. Ako se to ne učini kako valja, onda će biti krvoprolića. Samo nebo zna kako ćete se vi s time nositi. U noći 8. na 9. rujna Mao je pao u komu. 10 minuta nakon ponoći 9. rujna 1976. u 82. godini on je umro. U starim kineskim kronikama i u vrijeme prije Narodne republike
Velike prirodne katastrofe poput potresa i poplava kao i promjene na nebu najavljivale su promjenu dinastije ili vladara. Kina Mao Tse-tunga nije odobravala takvo praznovjerje, ali kako to piše Jonathan Spence, vjerojatno je nemali broj Kineza potres u Tangshanu povezao sa Maovom smrću. Neće proći puno vremena i oni koji su vodili kulturnu revoluciju bit će uhapšeni, a u borbi za vlast Deng Xiaoping pobjedit će Huo Guofenga, čovjeka kojeg je Mao odredio za nasljednika. Deng će nakon pobjede odrediti formulu po kojoj se i danas u Kini procjenjuje Mao. On je bio 70% u pravu, 30% u krivu. Deng Xiaoping je bio vizionar. On je bio čovjek brojnih talenata. Ne samo da je bio izvanredan vojskovođa, nego je poslije toga se pokazao i vrlo dobar u organiziranju vlade i čovjek koji je zapravo vodio odostraga. On je sa pozicije uvijek broj 2 ili još niže vodio bez ikakve dvojbe svojim tračnicama ka svojemu cilju cijelu partiju i onda veliki dio društva. Samo da još vratim malo priču na 76. godinu kada su bolesni i Zhou Enlai i Mao Tse-tung. Zhou Enlai koji se negdje pokajao da nije tražio jače, snažnije i sa organiziranijim, artikuliranijim programom reforme još u vrijeme kada je Mao bio živ, je već dao nagovještaje da će on stajati iza gospodarskih reformi ukoliko poživi, ali on umire prvi. U siječnju 76. godine i tu se zapravo slama ta ideja da bi se reforme mogle dogoditi. Deng Xiaoping ponovno ide u nemilost i opet ga nema. Dolazi do demonstracija na Tiananmenu povodom smrti Zhou Enlaia i obračuna policije sa demonstrantima i tu je Kina već na klackalici, naravno 4-člana banda koju vodi Mao Tse-tungova žena Jiang Qing je i dalje vrlo snažna, ali je Kina već na klackalici između ultra ljevičarenja i reformističkog razdoblja. Sa Maovom smrću odmah nakon što je on postavljen u mauzoleju u sarkofag, hapse vojska i to Maovi maršali, hapse Jiang Qing i 4-članu bandu, počinje suđenje i dolazi, kao što ste rekli, Deng, koji mora reći da je Mao Tse-tung 70% u pravu zbog toga što u tom trenutku reći velikom broju Kineza da je Mao Tse-tung pa i 50% u krivu je bilo neprihvatljivo. Mao je još uvijek kao ideja silno prisutan među Kinezima i zapravo jedna vrsta sigurnosti koju Kinezi osjećaju izašavši iz razdoblja velikog kaosa koji je velika kulturna revolucija donijela. Reći Kinezima da sada dolazi nova revolucija, dakle jer revolucija na kineskom jeziku se kaže gmin, što znači prerezati sudbinu, prerezati život, žilu kucavicu. Oni to ne bi mogli podnijeti. Moralo se napraviti tako da se u trenutku kada Deng ide rasformirati sve te narodne komune i pustiti seljake na okućnice, a praktično ih usmjeriti na tržište, da se onda još i ideološki ne napravi toliki zaokret koji bi vrlo lako moguće izazvao revolt protiv reformista. Kada su se u veljači 1972. godine američki predsjednik Richard Nixon i njegov savjetnik za nacionalnu sigurnost Henry Kissinger susreli s Maom u Pekingu, američki predsjednik kineskom je rekao ovaj kompliment: vaša su pisana djela pokrenula naciju i promijenila svijet. Na to je Mao odgovorio: jedino što sam uspio promijeniti je s nekoliko mjesta u okolici Pekinga. Philip Short u svojoj biografiji Mao uspoređuje tog kineskog vođu s carevima Qinom i Suijem. Obojice su bili brutalni despoti, ali Qin, prvi car, ujedinio je u 3. stoljeću prije Krista Kinu u jednu cjelinu i u 15 godina vladavine stvorio preduvjete za dinastiju Han, prvo zlatno vrijeme kineske povijesti. Sui je krajem 6. i početkom 7. stoljeća okončao vrijeme nereda znano kao 6 dinastija i 3 kraljevstva, vladao 39 godina i stvorio preduvjete za dinastiju Tang, drugo zlatno doba kineske povijesti. Mao je vladao 27 godina. Pitanje je kakve će biti posljedice njegove vladavine, govori Zorana Baković, dopisnica Ljubljanskog dela s Dalekog istoka. Kina postaje velika ekonomija. Dakle, uspjela je biti
druga ekonomska sila na svijetu, 3200 milijardi dolara deviznih rezervi, što je najviše što postoji na svijetu u deviznim rezervama. Došla je već do one faze jer je Deng Xiaoping zamislio razvoj reformi u 3 faze. Prva je faza davanja samo radne snage zapadnom kapitalu koji će proizvoditi u Kini po svojim tehnologijama i tu Kina nema puno dodati na vrijednosti osim samih ruku. Druga faza je kopirati strane tehnologije i adaptirati ih za kineske potrebe. A treća faza je, za koju je Deng Xiaoping rekao da neće doći tako skoro, imati svoje tehnologije koje su inovativne, dakle do kojih sama Kina dolazi. Sad polako ulazimo u tu treću fazu. I ulazimo u tu treću fazu s jednim potpuno drugčijim kineskim društvom koji je vrlo nacionalističko. I to nacionalističko ne samo kada se pomene pitanje Tajvana, Tibeta, Xinjianga i tako dalje, nego nacionalističko upravo na onoj niti koja je ostala kao kontinuitet koji Mao Tse-tung nije prekinuo, prema onima koji su potpisali nepravedne sporazume 1912. godine, prema onima koji su Kinu doveli do poraza u opijumskim ratovima, prema onima koji su porazili Kinu u kinesko-japanskom ratu i prema svakome koji izaziva uopće, ko dovodi u pitanje kinesko pravo da bude veliki vođa svijeta. A da pri tome još uvijek imamo komunističku partiju koja sad što radi? Dolazi Xi Jinping. Xi Jinping je čovjek koji je sin čovjeka koji je sa Mao Tse-tungom i ratovao i gradio državu odmah nakon 1949. godine. Vječno mu odan saveznik, iako i sam stradao, otac dakle Xi Jinpinga. Xi Jinping kao sin Xi Jinpinga je bio smješten u neku vrstu, kako bi to nazvala, logora za djecu visokih kineskih partijskih rukovoditelja koji su došli u nemilost. No on dolazi sa idejom koje još ne možemo potpuno potvrditi, ali obnove Mao Tse-tunga. I on sebe negdje vidi u rangu vođe i sebi sam dodjeljuje titulu velikog vođe, koja na kineskom izgovorena nikada nije bila ni na koga aplicirana osim na Mao Tse-tunga prije njega. Za jedan dio Kineza je to teško prihvatljivo. Međutim, u Kini danas više nemamo snažan liberalni pokret, gotovo da uopće nemamo prodemokratsku struju. Daleko je jača ova nacionalistička struja i u toj nacionalističkoj struji obnova maoizma je nešto što je u biti u kontinuitetu u kojemu je sad nova faza, a to je Kina koja je sve to prošla radi ovoga što je sada, dakle da bi postala ovo što je sada, dala je sve svoje žrtve, žrtvovala je cijelu jednu generaciju u velikoj kulturnoj revoluciji, međutim ne zalud, nego zato da bi postala ovo što je sada, a to je prva sila svijeta i veliki hegemon koji na to ima veliko